Dobar dan, dragi gledatelji. Dobro došli još u jednu emisiju Student Info. Dobar dan. E, kao što vidite, danas sam se Zvonimir priključio u ulozi voditelja, pa ćemo vidjeti kako će biti njegov prvi put. A nama je u goste došao naš studentski kapelan koji na svojim vjeronaucima okuplja oko par stotina studenata. On će nam se u nastavku predstaviti, a za početak ćemo pogledati prilog koji je Zvonimir snimio ovaj tjedan. Pozdrav, dragi gledatelji! Nalazimo se na vijencu Ivana Česmičkog u dvorani dječjeg vrtića i to na treningu breakdance kluba Original Skills. Naš današnji gost je student građevine Antonio Jakić, a on će nas danas malo poučiti o breakdance-u. Dobar dan! Bog! Dakle, što je to breakdance i kad je nastao? Breakdance je nastao u ranim 80-ima u Južnom Bronxu u New Yorku. To je ples koji je jedan dio hip-hop kulture koja se sastoji od četiri elementa, znači break je jedan od elementa hip-hopa. To je ples, moglo bi se reći da je urbani ples. I eto. A koliko dugo se ti njime baviš? Pa bavim se breakom evo sada 8 godina. A kada je vaš klub osnovan? Naš klub je osnovan prije neke 3 godine. Pa da, mladi smo još, za naš klub smo se odlučili, tek prije smo bili, cijeli Osijek je plesao skupa, više manje, jel, pod vodstvom Kristijana Žapera. Nakon toga smo se svi počeli raspršivati okolo, svako na svoju stranu i tako prije 3 godine smo osnovali naš klub. A koliko vas ima? Pa, teško je reći. Jel nas ima stvarno jako puno. Ima nas po cijelom svijetu. Tako da točan broj ne mogu znati nikako, ali što se tiče breakera samo u Osijeku, pa ima nas jedno 7-8. A kakvu glazbu preferirate? Preferiramo normalnu glazbu koja je vezana uz hip-hop. Tako, u tim nekim okvirima. Znači, to bi bio funk, rap glazba. Može biti blues, može biti neki R&B, zavisi sve. Ali postoje tri oca glazbe u našoj kulturi, koje jako, jako cijenimo. To su Michael Jackson, James Brown, naravno, i Big Daddy Kane, recimo. Eto, tako bi ja to rekao. A imate li često nastupe? Pa da. Imamo nastupe često. Što u sklopu drugih nekih plesnih klubova, tako i za neke prilike, neke povode, ne znam, znali su nas i na vjenčanja zvati i na svakake nekakve stvari. Tako da imamo dosta nastupa. A ima li neki nastup koji posebno pamtite? Dobro, sad po nastup, ne znam, da li misliš na betlove, jel mi to razlikujemo, betlove od nastupa, jel betlovi su jedna stvar, to je natjecanja, a nastupi su čisto nešto što odrađujemo u Hrvatskoj da bi bili viđeni, jer još nije toliko se probio ples. Tako da, nekad pokupimo nešto novaca, ali nastup koji najviše pamtim. Ne znam, nije bio sad nijedan koji se nešto previše isticao. Ali natjecanje ima, koja pamtim, naravno. A možeš li nam objasniti što je to Red Bull BC One? Pa, Red Bull BC One je trenutno najveće na svijetu 1-1 b-boy, to jest breakdance je komercijalni naziv. Najveće 1-1 b-boy natjecanje na svijetu. Je li se to ikada održalo u Hrvatskoj? Da, u Hrvatskoj su kvalifikacije za kvalifikacije. Znači, u Hrvatskoj se održavaju kvalifikacije za kvalifikacije i onda ako pobjediš u Hrvatskoj, ideš na kvalifikacije Istočne Europe i onda poslije toga tek ideš na svjetski. Znači, ta dva moraš proći da bi bio u top 16.
jel? A bude li ozljeda? Pa bude normalno, kao i u svakom sportu, nije to ništa specijalno, zavisi sve koje elemente radiš, ne znam, ja nisam imao nikakve ozbiljnije ozljede, imam tu i tamo nekih problema ako se ne istegnem dovoljno, ali sad nekih većih ozljeda nisam. A kakvi su financijski izdaci za breakdance? Pa nije to skupo. Mislim, ne treba ti ništa, trebaš platiti eventualno dvoranu u kojoj treniraš i to je sve. Možeš trenirati u kakvoj god odjeći želiš, eto eventualno štitnice za koljena su preporučljivi. Ali ono, nije ništa obavezno, možeš u japankama trenirati, možeš doći u, ne znam, gol. Ima i takvih ljudi se skinu, ono, doslovno i treniraju. A koliko često imate treninge? A sad zavisi sve kako stojim s obavezama. Nekada sam znao trenirat po dva puta na dvan svaki dan, sad treniram pa evo recimo svaki drugi dan, tako. A od čega se sastoje treninzi? U treninzi se sastoje od prvo zagrijavanja, znači zagriješ se i onda radiš element koji želiš. Nakon toga se istegneš i to je više manje to. Možeš raditi snagu. Nemamo nekog profesionalnog trenera. Svako kad kreće ima nekog trenera koji te nauči osnove, a poslije toga se sam razvijaš, što je specifičnost plesa, ali svako je svoj, svako je različit. A primijetili smo da se puno istežete? Pa dobro, o tom bi se dalo pričati. Zavisi kako, ko je isto. To sve zavisi do osobe. Zavisi šta radiš, ali trebalo bi se stvarno dosta istezati, ali poslije neš moći hodati. A usklađuješ li ti svoje treninge sa obvezama kod kuće i na faksu? Normalno. Uz ovo imam jel faks, u kazalištu plešem isto, tako da moram nekako se izorganizirati, nije baš lagano, ali eto, nekako. Poštovani gledatelji, to bi bilo sve za danas. U slučaju da ste se odlučili baviti ovim urbanim spojem plesa i sporta, želimo vam puno sreće i uspjeha. Hvala na pozornosti i srdačan pozdrav. Evo, ja bih skromno rekao da sam u ovom prilogu bio poprilično vrijedan. Šta ti misliš? Ja isto mislim da si bio poprilično vrijedan. Evo, Zvonimir je sve sportove i plesove kojim se bavio nama pripremio priloge i parkour, i skate, BMX, sada breakdance, sve stranci. Eto, imam iskustva sa tih područja, tako da... Dobro, a sad ćemo pogledati jedan kratki video kako doći do ureda našeg Pater Areka na Ekonomskom fakultetu. Evo, dragi gledatelji, kao što je već najavljeno, naš današnji gost je studentski kapelan Pater Arek. Hvaljen Isus i Marija. Uvijek je hvaljen bio. Evo, dragi Pater, za početak nam možete reći nešto o sebi, odakle dolazite?
A prvo želim reći da ti bi trebao baš Zvonimire tamo za plesat s onim dečkima, onaj break dance. Ja sam očekivao da ćeš malo pokazati koju figuru i to, ali mislim da će to biti još prilike za to. Eto, razmišljao sam o tome, ali nisam htio, eto, baš pokazati svoje sposobnosti. To jest nesposobnosti u ovom slučaju. Evo, daj, još jedno pitanje postavi, već sam zaboravio. Eto, recite nam, molim vas, nešto o sebi, odakle dolazite. Evo, pa, kao što ime i prezime pokazuje, već sam tu upućen u to kazati da dolazim iz Poljske, dakle, Poljak sam 100%-ni, znaš, kao 100%-na roba uvežena u Hrvatsku. Tako da, rodio sam se u jednoj obitelji, imam mamu, tatu, brata, brat ima svoju obitelj, djecu. Zarađen sam za svećenika 2003. godine i se tada već rodio. Jesam. Evo, jesam. Evo, dakle, 2003. godine sam postao svećenik, to je 12 godina. Ove godine sam obilježavao taj jubilej kao i svake druge godine. U Hrvatskoj sam također 12 godina. Prvo sam počeo u Slavonskom Brodu. Tam sam, evo, i stekao znanje jezika hrvatskog ili hrvatskog jezika. I onda, evo, krenuo sam kao župni vikar. Pa evo, 2006. godine došao sam u Osijek, gdje sam prepoznao Osijek kao svoj grad i jako se lijepo osjećam ovdje. A uz to, nadbiskup tada, Srakić, pozvao me da budem studentski kapelan, sveučilišni kapelan ovdje u Osijeku. Možete li nam reći kakav je bio vaš život prije nego što ste osjetili svećenički poziv? Oh, kakav život, pa život ko život, znam. A bilo tu svakakvih situacija, tako da sam od čače par puta dobio batina za ponašanje u školi i tako dalje, ali eto, gospodin je taj koji oblikuje. Sjećam se te jedne priče iz Evanđelja kada anđeo se ukazuje Zahari u hramu i kaže veliki će biti tvoj sin. Tada kad se Zaharija vratio, onda su pričali međusobno, pitali su što će biti od tog djeteta. I moram vama reći, ja sam malo stariji od vas, bar tako izgledam, ali ne osjećam se da sam stariji. I nama stariji se tako čini. Aha, pa da. A dobro, još nemam sjede kose. Ali tada su moji roditelji su se pitali što će biti od tog djeteta. Onda možete zamisliti kakav sam bio ovaj dijete. Ali kažem, gospodin jednostavno daje rast, daje svoju snagu, daje milost. I eto, čovjek nekako ispline i uz Božju, kažem, pomoć, snagu, nastavljam život. A možete li nam reći koliko već dugo živite u Republici Hrvatskoj? Od kad sam se rodio, šalim se, 12 godina. 12 godina od trenutka kad sam zaražen za svećenika došao sam ovdje. A kada ste postali studentski kapela našeg sveučilišta? 2006. godine. I koliko vam je trebalo da naučite hrvatski? Ha, koliko trebalo? Pa još uvijek treba, vidiš, da ponekad zamenjam koju riječ i tako dalje. Ali uglavnom, negdje 2 godine sigurno da čovjek onako se osjeti svoj, kod kuće, dok govori hrvatski. A kako je raditi s mladima studentima? Volite li to? Pa jasno da volim, zajedno sa vama, sa mladima, sa studentima, osjećam se puno mlađi, zato ne osjećam, pa nisam ja star, nemojte misliti da sam star, ali onako, kao da uopće ne starim kraj mladih ljudi. A vidi se da vama ni kamere nisu strane, dobro se i snalazite pred njima. A tako kažu. Tako i vide. Možete li nam reći gdje sve imate urede na sveučilištu? Oh, urede. Dakle, onako, možda najpoznatiji ured, kao što smo vidjeli u prilogu, nalazi se na Ekonomskom fakultetu. Tu sam srijedom i četvrtkom, bar za sada, a od nove godine malo ćemo proširiti. I glavni ured, ja bih rekao glavni stožer, iako ću ostati na ekonomiji, kao što sam i do sada, bit će ured u kampusu. Dakle, to jest zgrada onako popreko stoji, sigurno ste zamijetili. Odmah nasuprot tramvajske stanice, tamo je već i prošle godine dodijeljen mi jedan ured sa 2 sobe. I tu ćemo pokrenuti nešto zanimljivo za studente i mislim da će biti fantastično i da ćete se i vas dvoje oduševiti za to. Vjerujem. A kojim terminima ste u uredu i dolaze li studenti? Srijedom, četvrtkom sam od 10 do 12, 14 do 16. A naravno, studenti dolaze. Ponekad ima i takvih situacija da, na primjer, ne znam, 2-3 osobe tijekom dana, ali ponekad se dogodi tako da, evo, studenti čekaju na hodniku, pa onda meni je neugodno. Pa nešto malo želim ubrzati pa da svi stignu na red. Ali Bogu hvala, super je.
Evo ja kao studentica ekonomskog fakulteta često znam prolaziti dolje u kantinu i stvarno znam biti stvarno, a nekad i svratim, ne možete reći, ali bude često ljudi koji čekaju stvarno u redu. A ja većinom imam predavanje, morate promijeniti termin, morate proširiti to. Pa promijenit ćemo. Promijenit ćemo, dobro. A s kakvim sve problemima dolaze studenti? Koji je glavni razlog zašto dolaze? Je li to onako zbog učenja, nekakav duhovni rast ili nešto drugo? Ja ću samo reći samo općenito, jer tako i smijem reći. Svaki mladi čovjek sazrijeva, svaki mladi čovjek ima svojih nekih duhovnih prepreka, zapreka. Bilo na području, kažem, tog svog osobnog sazrijevanja, ali isto tako i tog vanjskog svijeta. I nekako to sve se spaja ujedno i mislim da u tome je baš i potrebna i odlučujuća ponekad ta uloga studentskog kapelana. Ne bih samo ostao na toj ulozi studentskog kapelana, ja bih to ipak prema dekretu koji sam dobio rekao uloga sveučilišnog kapelana. Dakle, ta uloga zahvaća cijelo sveučilište. Bilo na vjerskom području, ali isto tako i na znanstvenom području. Jer te nekakvo dvije grane idu, bar kod mene, u tom duhosu, u našoj udruzi, u studentskom pastoralu zajedno. Poznato je da ste vi osnivač i duhovnik udruge Duhos. Udrugu Duhos smo već predstavili u prethodnim emisijama, pa sve studente i gledatelje koji to zanima mogu pogledati na našem YouTube kanalu Student Info. Ali većina ljudi misle da ste vi samo ste predodređeni za studente koji dolaze u Duhos. Međutim, vi ste, kako ste rekli, znači za sve studente. Da. Da, to ponekad se može stvoriti i onako malo kriva slika. Dakle, Duhos, to su oni tamo neki, okupljeni oko patera Areka, ali to nije istina. Evo, tu predrasudu odmah želim razbiti. Dakle, radi se o tome da ja, kao studentski kapelan, otvoren sam i primam svaku jednu osobu. Bez obzira da li je Duhos, bez obzira na to da li je ne znam što. Dakle, ima pravo doći ja tu svaku osobu, studenta, studenticu, vrlo rado dočekujem. No ne samo studenta i studenticu, ali isto tako i profesore, asistente, znanstvene novake. Ima tu, dakle, jedna lijepa grupa ljudi koji, evo, mogu se otvoriti doći. A osim toga i za svakog vjernika, građana, otvoren sam, odnosno to moje srce svećeničko i ljudsko srce. A kao kapelan, vi svaki utorak na Divatovoj u crkvi održavate vjeronauke klanjenje za studente. Pa možete li nam reći kakva su vaša iskustva glede toga? Na samom početku je bilo jako teško. Sjećam se da nisu baš neki bili mladi ljudi oduševljeni za vjeronauk, za klanjanje. Znate, kad ljudi dolaze, mladi ljudi osobito kad se oslobode kuće, kad se oslobode svojih roditelja, onda oni zapravo onako vide, sad sam slobodan, onda meni to ne treba. Ali u jednom trenutku svog života oni shvaćaju ovako, ja zaista trebam nešto dublje i trebam jednu duhovnu okrepu. I onda u jednom trenutku, tamo prije, ne znam, 5-6 godina, dok to sve je bilo u nekim povojima, zapravo počelo rasti. I danas, kao što je Katarina spomenula, ima par stotina studenata, no brojka nije važna. Važno je to da su mnogi susreli živoga Boga na svom putu, da su mnogi jednostavno i nekako i duhovno ozdravljeni. Ja ću biti iskren, ima možda i oni koji su se razočarali u to. Možda su se u mene razočarali. Možda su se razočarali, ne znam, u drugu Duhos, u studentski pastoral, jer su mislili da ja mislim da to bi trebalo biti tako. Pa onda zato su razočarani. No, ali to je neki tamo postotak, ne znam, koji mali, vrlo mali, ali opet postoje takvi ljudi. A ja zato to ističem jer želim biti iskren i, evo, istinit. Možete li nam reći, spomenuli ste da imate ured u kampusu, tamo postoji Duhos knjižnica. Možete li nam reći kako sve se štivo može tamo pronaći? Da, knjižnica već postoji niz godina i na ekonomskom fakultetu prije. Oni koji su posjećivali uvijek su znali posuditi koju knjigu. Neki su namjerno dolazili posuđivati knjigu. Ali osobito od nove akademske godine ćemo započeti i vas odmah pozivam na jednu reportažu da dođete. Dakle, tamo će biti baš ciljana knjiga uz kapelicu koju ćemo tamo formirati. Dakle, jedan oratorij, mjesto susreta Boga i studenata ili studenata s Bogom. Dakle, imat će oni priliku doći i posuditi duhovno štivo, bez obzira na vjeroispovijest, bez obzira na svoje razmišljanje.
Evo, želimo ponuditi taj duhovni sadržaj, što mislim, vrlo je važno svakom mladom čovjeku. Možete li nam nešto reći više o toj kapelici, kako će to izgledati? Za sada to je projekt, nešto polako već pripremamo, pokušavamo izmjeriti ćoškove, obojati zidove itd. kako to već ide u svakoj kući. Dakle, kapelica, ajmo tako nazvati kapelica, ona će biti otvorena od 10 sati do 16 sati. Zajednička će molitva biti u 15 sati kad ćemo moliti krunicu Božanskog milosrđa. Na samom početku tamo će biti križ kao simbol kršćanstva, ali isto tako u skoroj budućnosti ću staviti dakle, svetohranjište i tu će biti prilika za susret s Bogom u presvetnom oltarskom sakramentu. Jedna posebna vrsta svetohranjišta, dakle tog tabernakula, koja će evo, biti vrlo zanimljiva, vidjet ćete sami. Evo, pater, ljeto nam je na vratima. Imate li možda kakvih aktivnosti za mlade preko ljeta i putujete li možda negdje s njima? Da, većinom naši mladi ljudi i Slavonci negdje sami odu trbuhom za kruhom, što se kaže, tijekom ljetnih praznika. Ima i onih koji nekako žele se darovati na području pastorala, pa s jednom malom grupicom ću otići u Šibenik, gdje ćemo nastojati oko tog pastorala turista tamo, pa ćemo vidjeti na koji način možemo nešto organizirati. Što se tiče kampusa, za ljeto to ćemo možda o tome razmišljati na godinu. Za sada još moramo evo, te ciljeve koje smo si nekako postavili odraditi. A postoji li nekakav svetac zaštitnik studenata koji se okupio? Ma, svaki svetac, znaš, ne. I zaštitnik studenata. Prvenstveno, zato što mi ljudi najčešće ono tražimo ili neku molitvu koja će, ne znam, poput čarobnog štapića nešto otkloniti, ne znam, ispit teški ili moći ćemo proći na tom ispitu i tako dalje. Međutim, ta jedna situacija postoji kod svetaca. Jer postoji onakav, postoji ovakav. Znate što, zagovor svetaca je uvijek na dijelu, uvijek na svojoj snazi. I ja u jednom trenutku, kad sam počeo taj studentski pastoral, sjetio sam se Ivana Pavla II, danas svetac, koji jednostavno također bio i studentski kapelan. Pa sam zamolio dragog Boga da nam ga on dodijeli za tog zaštitnika svih studenata. Svih studenata koji se okupljaju u studentskom pastoralu. Nije to zaštitnik sveučilišta, zato što to mora proći jedna službena dimenzija i proces koji bi to nekako obuhvatio, ali to je zaštitnik svih onih koji to žele, dakle, koji žele usmjeriti svoje molitve. A drugi zaštitnik studenata je Hrvat, dakle, blaženi Ivan Merz, čiji relikvijar imam čak na ajmo tako reći, na raspolaganju. I evo, vjerujem da svatko od vas, od studenata koji žele ići tim kreposnim životom, zapravo i u svom duhovnom životu ima nekog zaštitnika sveca koji, evo, jednostavno tu je uvijek na pomoći. Evo, hvala vam, pater. Znamo da je i sveti Ivan Pavao II. Počeo kao studentski kapelan, pa na kraju završio kao papa, pa ne znamo što možemo u budućnosti očekivati to od vas. To se jednom dogodilo, neće drugi put. Evo, sad ćemo još pogledati kratko jedan prilog, jednu anketu koja je snimljena sinoć poslije klanjanja. Pa pogledamo što studenti kažu. Možeš li nam reći, dolaziš li svaki utorak ovdje? Da, dolazim svaki utorak, znači od Uhos. Počeo sam od drugog mjeseca i ministrirati u naklanjanju. I to me nadahnjuje, znači u vjeri. To mi je onako snaga, ne mogu da ne dođem, jednostavno onako puno mi je lakše sve prebroditi ako dođem i ono, manje se brinem oko svega, svih problema. Život mi se ovdje promijenio, rekao, ajde. Osjećam se super ovdje. Ja, ima uvijek puno mladih. Jedan poseban gospodin je s nama svaki put i dobar je bend. Biste li pozvali druge mlade da dođu i zašto? Pa ne bi, zato što će imat podarane hlače kao što ja već imam. Kad god se nađem u Osijeku, na primjer nekim obavezama, povodom, ili kad dolazimo do prijatelja, uvijek nastojimo doći onda utorkom i na klanjanje, jer znamo da pater Arek uvijek ima ljubavi za nas mlade i prema Isusu. I to je ono što nas privlači. Dolazim i posjećam Božju ljubav, jer ono, Bog stvarno ispunja i šta reći, ono. Dolazim da mi srce bude puno, evo, upravo zbog ovoga što smo danas razgovarali,
što je svećenik govorio, znači da mi srce bude puno radosti i da nosim to kroz život zbog sebe, a i tako da utječem na svoju okolinu. I evo, to je nešto jedno predivno iskustvo koje svako mora sam iskusiti. Teško je to prenijeti. Sami početaka sam ono uz duhost, tako da evo, uvijek dolazim. Bi li poručila drugima da dođu i zašto? Pa bi, nek dođu prvi puta pa će vidjeti zašto. Evo, vidimo da su studenti dosta zadovoljni, kako je ovaj dečko rekao, dolazi tamo po svjetlost da ju može širiti drugima. I to bi bilo sve od nas za ovaj put. Hvala vam i lijep pozdrav. Lijep pozdrav.